Svi volimo svježe pripremljene salate, ali tko ima vremena pripremati ih? Predstavljamo vam Salad Chef, master šef među setovima za pripremu salata, dizajniran u Njemačkoj prema najvišim standardima. Možete isprati salatu, iscijediti, narezati na ploške, na kockice, drobiti, rezati na žilije način i ribati. Zatim servirati ili zatvoriti i pospremiti. Sve u jednoj kompaktnoj zdjeli koja stane na kuhinsku radnu površinu. Sa Salad Chefom svatko može raditi nevjerojatne salate i mnogo više, puno brže. Miješane salate, voćne salate, salate od krumpira, salate sa tjesteninom, bilo koju salatu samo nekoliko sekundi, a izvrsne salate su samo početak. U Salad Chef možete pripremiti senzacionalne juhe i gulaše, priloge, nevjerojatna predjela i mnogo više. On je također uređaj pomoću kojeg možete okretanjem osušiti namirnice, a uz njega ćete dobiti dvije košarice za ispiranje i sušenje većih i manjih narezanih namirnica. Salad Chef koristi tehnologiju brzih centrifugalnih okretaja koja doslovno suši hranu u samo nekoliko sekundi. Zaustavite ga dodirom prsta i izlijte višak vode kroz za to namijenjeni otvor. Istresite salatu iz košare, pričvrstite poklopac za rezanje. Umetnite jednu od oštrica koje se mogu mijenjati i započnite s rezanjem namirnica. Poklopci za okretanje i rezanje čvrsto sjednu i postaju snažne radne površine za rezanje. Oštrice su izrađene od oštrog, sjajnog, čvrstog, nehrđajućeg čelika, pa ih nije potrebno oštriti. A dobit ćete i ovaj klizni štitnik kako se ne biste ozlijedili. Zdjela je od kvalitetne prozirne plastike, ultra izdržljiva, neslomljiva i dokazano će vam trajati godinama. A i čišćenje Salad Chefa bit će gotovo u trenu. Jednostavno pritisnite gumb i koristite četkicu za čišćenje oštrica da biste odstranili najmanje ostatke hrane. Nakon toga jednostavno isperite i stavite u perilicu posuđa. I to je to. Uz ovaj proizvod dobit ćete poklopac za rezanje, veliku zdjelu za serviranje i spremanje i poklopac za čuvanje namirnica svježim. Dobit ćete dvije oštrice od nehrđajućeg čelika različite veličine, zajedno sa zaštitnim kliznim štitnikom i četkicu za čišćenje oštrica. Dobit ćete i poklopac za miješanje s velikom i malom košarom za ispiranje i sušenje. Uključit ćemo i knjižicu s receptima za brojna ukusna jela. Kupovanje nikad nije bilo jednostavnije. Kupujte brzo i sigurno. Kupujte više nego mudro.